Posljednjih godina u Hercegovini se naglo povećao broj malonogometnih turnira 3x3, a nedavno je u Grudama otvoren i prvi sportski centar za nogomet u kavezu, odnosno popularni cage ball. Više u prilogu kolege Marina Sutona. Igra 3x3 postala je sve popularnija kako u svijetu, tako i kod nas. Zbog toga su dva zaljubljenika u sport iz Gruda odlučila napraviti prvi sportski centar u Hercegovini za cage ball. Veliki broj zaljubljenika u sport i rekreaciju iz cijele Hercegovine došao je pokazati svoje nogometno znanje. Dolazi nam iz Čitluka, Širokoga, Posušje, Ljubuški, Mostar, dakle sa svih strana, jer puno ljudi želi samo probati taj cage ball. Šta je cage ball? Puno ih dođe, uopće nema predstavu kako se igra, dimenzije, ništa, nikako. Sat vremena, tempo, dakle, izmore se i svi zadovoljni odu kući. A zadovoljni su i sami vlasnici ovog centra. Kako i sami kažu, nisu mogli vjerovati da će sportaše ovoliko privući igra u kojoj nema auta, kornera i gdje se igra na terenu dimenzija 15x8. Uloženo je mnogo i u samu podlogu kako bi rekreativcima olakšali igru. Puno smo uložili vremena i novca i svega i truda i bilo je i odrcanja u nekim drugim stvarima, ali smo se bazirali da sve ovo nema smisla bez dobre podloge, odnosno to je osnovno, teren, i radi toga će svi dolaziti i komentirati. Pa smo uzeli podlogu iz njemačke firma Politan, koju smo čekali čak 3 mjeseca, a ispod toga ide posebna spužva, takozvani šok pad, 12 mm, kako ne bilo ozljeda koljena, kukova, leđa i ostalo. Na ovom terenu okupljaju se svi željni dobrog nogometa, od najmlađih pa čak i do aktivnih umirovljenika. Kako i sami igrači kažu da im je lakše okupiti 6 igrača nego veći broj za futsal ili za veliki nogomet. Osim cage ball terena u planu je još mnogo toga. Pa stolni tenis smo stavili eto tako bez naplaćivanja, čisto za rekreaciju, ali izgleda da ćemo i tu praviti turnir jer dolazi puno ljudi igrati, a u buduće planiramo raditi teren za basket, boćalište, dječji park je u izgradnji. Nadamo se uskoro i futsal teren na umjetnoj travi. Za iduću sezonu priprema se i cage ball liga za seniore, dok će tijekom ovog ljeta biti organizirani turniri i za djecu i starije.